Da li znate da se u nekim situacijama čak 24 sata ranije ili čak koji dan ranije može predvidjeti moždani udar? Da, to su određeni simptomi u koji ću ja u današnjoj emisiji pokušati sve objasniti, ne bi li dobili ove informacije koje su ključne za vaše zdravlje. Što se zapravo događa tijekom moždanog udara? Vašem mozgu potrebna je stalna opskrba krvlju bogatu kisikom. I moždani udar nastaje kada se ta opskrba iznenada prekine. I kod ishemijskog moždanog udara, arterija koja opskrbljuje mozak postaje začepljena najčešće krvnim ugruškom. A kod hemoragijskog moždanog udara krvna žila puca i nastaje krvarenje u mozgu ili oko njega. I u oba slučaja moždane stanice mogu vrlo brzo početi popadati. Zato liječnici često kažu vrijeme je mozak, što je neki dio mozga dulje bez dovoljne količine krvi i kisika, već je mogućnost trajnog invaliditeta. I ono što je jako bitno za reći, naravno u određenim situacijama postoji nešto što se naziva u američkim skraćenicima TEA. To prevedeno znači da je to rani simptomi ili određenog moždanog udara. I zato ću vam to u današnjoj emisiji pokušati objasniti što se to zapravo događa kod ove vrste situacija. Može li moždani udar doista poslati upozorenje dan ranije? Ne da je svaki moždani udar prethodno upozorenje, mnogi moždani udari nastaju iznenada bez prepoznatljivih simptoma prethodnog dana. Zato ne treba vjerovati da se moždani udar uvijek može predvidjeti 24 sata unaprijed. Međutim, neke osobe prije velikog moždanog udara dožive TEA. A TEA se može pojaviti nekoliko sati, nekoliko dana, a ponekad i dulje prije velikog moždanog udara. I nikada se ne smije smatrati bezlazanom epizodom niti čekati razlogom da vidi što se zapravo događa. I kada govorimo o TEA, možemo reći da je to upozoravajući moždani udar i danas govorimo zapravo o situacijama o upozoravajućem moždanom udaru. I ove situacije koje ću danas reći morate voditi računa ako primijetite kod vas ili nekog vašeg bližnjega da pod hitno pozovete hitnu medicinsku pomoć jer moguće da su ovi simptomi koji prethode moždanome udaru. Možemo prije svega reći da biste lakše zapamtili znakove upozorenja, možete zapamtiti pravilo BEFAST. BEFAST je skraćenica na engleskom jeziku, a ova slova opisuju najvažnije simptome. Prvo što ćemo govoriti B, zapravo će biti iznenadni gubitak ravnoteže. Kada vam govorim, dakle, ovo je skraćenica na engleskom jeziku B, znači balans i kod ove situacije govorimo da je prvi rani simptom upozoravajućeg moždanog udara naravno gubitak balansa. Ili gubitak ravnoteže ili koordinacije. Osoba može iznenada početi posrtati, naginjati se na jednu stranu, promašivati korak ili više ne može normalno hodati. I može reći da se prostorija mu se okreće ili da je noga odjednom ga ne sluša. Vrtoglavica sama po sebi je česta i može imati mnogo uzroka, uključujući probleme sa unutarnjim uhom, dehidraciju, lijekove i nizak krvni tlak. Međutim, ako primijetite da određena osoba iz čista mira počinje gubiti balans, posrće, ne može normalno hodati dan ranije, to može biti upozoravajući znak moždanog udara. Broj 2 će biti nešto što se naziva E ili bi na engleskom jeziku bili eyes. To su iznenadne promjene vida. Osoba može iznenada izgubiti vid na jedno oko, imati zamagljen vid, vidjeti dvostruko ili izgubiti dio vidnog polja, a neki ljudi privremeni gubitak vida na jedno oko opisuju kao tamnu zavjesu koja se spušta preko oka. I to se može dogoditi kada se privremeno prekine protok krvi prema mrežnici oka ili prema dijelu mozga zaduženom za vid. I simptom može trajati nekoliko sekundi ili nekoliko minuta i zatim potpunosti nestati. Ali privremena sljepoća nije nešto što treba automatski pripisati umoru, dugom gledanju u ekran ili naglom ustanju. Ja vam skoro 26 godina radim sa osobama, danas prije svega radimo Mario Lab protokole prevencije moždanog udara sa zdravim načinom života i prirodnim lijekovima. A isto tako radimo sa osobama koji su doživjeli moždani udar i onda pripremamo specijalne protokole za čim je moguće prije oporavak od moždanog udara. I to se može napraviti kada se radi kako treba. Treći simptom će imati oznaku F, na engleskom verziji je to zapravo face, a na hrvatskoj verziji je spuštena jedna strana lica. Pažljivo pogledajte lice osobe. Zamolite da se nasmiješi i ostaje li jedna strana usana spuštena. Izgleda li jedna strana lica utrnuto, slabo ili nepomično. Slabost lica ponekad može biti vrlo blaga, a osoba je možda ni sama neće primijetiti.
Voda može curiti iz jednog kuta usana, a osmijeh može postati nejednak ili jedno oko može izgledati drugačije. Postoji druga stanja koje mogu izazvati slabost lica. Međutim, iznenadno spuštanje jedne strane lica mora se smatrati mogućim moždanim udarom sve dok liječnici ne utvrde drugačije. Sljedeći simptom ima oznaku A, ali zapravo kod ove situacije razmišljamo o rukama ili arms na engleski i o nogama ili legs na engleski. Prevedeno znači osoba kada doživljava moždani udar, jedna strana tijela najčešće počinje dobivati specijalne simptome u rukama, simptome u samim nogama. Zamolite osobu da podigne obje ruke i drži ih ispred sebe. Spušta li se jedna ruka prema dolje ili ne može li osoba uopće podignuti jednu ruku? Ili jedna šaka iznenada izgubila snagu. Moždani udar također može izazvati slabost ili utrnutost jedne noge ili jedne cijene strane tijela. I najvažnija riječ iznenada. Utrnutost uzrokovana spavanjem na ruci obično ima jasno objašnjenje. Međutim, slabost i utrnutost povežana sa moždanim udarom često se pojavljuje bez upozorenja i najčešće zahvata jednu stranu tijela, može biti jedna ruka, jedna noga. Upozoravajući znak hitna medicinska pomoć čim je prije moguće. I još jedna jako bitna informacija bit će poteškoće sa govorom ili s ili speech na engleski. Sljedeći znak upozorenja su iznenadni problemi sa govorom ili razumijevanje jezika. Zamolite osobu da ponovi jednostavnu rečenicu, primjerice dan je danas lijep, i pažljivo ga slušajte. Jesu li mu riječi nerazgovjetne? Koristi li osoba pogrešne riječi? Razumije li što govorite? Osoba koja doživljava moždani udar može točno znati reći što želi, ali nije sposobna izgovoriti riječi. Ako druge osobe govor može zvučati tečno, ali rečenice nemaju smisla. Osoba također može djelovati zbunjeno i ne razumijevati jednostavne upute. I zadnji oznaka, ona što smo rekli, je osnova T ili time, prevedeno znači vrijeme, što znači ako primijetite bilo kod ovih znakova hitno, podhitno, zovite medicinsku hitnu pomoć, jer ako dođe medicinska hitna pomoć na vrijeme, odradite evaluacije, možete osobi spasiti život. Drugi znakovi upozorenja koje morate poznavati biti će iznenada i izrazito jaka glavobolja bez poznatoga uzroka, može upozoravati na krvarenje u mozgu ili okolo mozga. Ljudi je ponekad opisuju kao najgoru glavobolju u životu i može biti praćenja povraćanjem, ukočenošću vrata, osjetljivošću na svjetlo, gubitkom svijesti ili iznenadnom zbunjenošću. I to je hitno stanje. Drugi mogući simptomi moždanog udara uključuju iznenadnu zbunjenost, teškoće sa gutanjem, dvoslike, neuobičajenu nespretnost, zanemarivanje jedne strane tijela ili iznenada mogućnost izvođenja neke dobro poznate radnje. Glavno pravilo je jednostavno, simptomi moždanog udara se obično pojavljuju iznenada. Novi su i povezani su sa funkcijom mozga ili moždanoga udara. Ono što vam hoću reći, ovi simptomi koje sam rekao u teoriji se mogu pojaviti 24, 48 sati, 72 sata ranije. Odmah odite potražiti hitnu medicinsku pomoć, napravit ćete tamo sve one pretrage što imate i ako potvrdi se da to niste u opasnosti moždanog udara, super, ali ako se potvrdi da ste u riziku od moždanog udara, napravili ste najbolju stvar u svom životu, možete se spasiti život osobi koja vam je bliska, to je izvanredno bitno za reći. Svi vi koji želite spriječiti moždani udar, srčani udar i slične simptome, javite se u moju ordinaciju iz bilo koje kraja svijeta. Puno informacija naravno imate u mojim knjigama, a ukoliko želite saznati u mom sljedećem video zapisu koji su najvažniji vitamini za zdravlje našega mozga, pogledajte ovaj video pored mene. Hvala lijepo što me pratite me i dalje do druge emisije. Lijepi pozdrav!